Isus liječi slijepce i nijemog. Matej 9:27-34. Kad je Isus odlazio odatle, dva slijepca pođu za njim vičući: "Smiluj nam se, sine Davidov." Kad je stigao u kuću, slijepci mu pristupe, a Isus ih upita: "Vjerujete li da to mogu učiniti?" A oni mu odgovore: "Vjerujemo, Gospode." Tada im dotače oči i reče: "Neka vam bude prema vašoj vjeri." I oči im se otvore. Isus ih strogo upozori: "Pazite da ovo niko ne dozna." Ali oni, kad izađu, razglasiše to po cijelome kraju. Tek što su ovi izašli, dovedu mu nijemog i opsjednutoga čovjeka. Isus istira zlog duha, a nijemi progovori. Narod se divio i govorio: "Ovo u Izraelu do sad nije viđeno." Ali farizeji su govorili: "On istjeruje zle duhove pomoću poglavice zlih duhova."